Sanacija šteta koje je ledena kiša u decembru prošle godine načinila u šumi na području Kumbaruše u blizini Pusnova je u toku. Nevrijeme je bilo nezapamćeno, a takve su i štete. Procjene su da se radi o 27.000 kubika drveta, te da će se u toj mjeri umanjiti i redovna sječa u ovoj privrednoj jedinici. Problem predstavlja i to što su otkrivene nove površine kojima je neophodna obnova. Vidjeli ste da ima mnogo prirodnog podmlatka i potrudit ćemo se da ga zaštitimo, ali morat ćemo negdje, što je najgora moguća stvar, pristupiti pošumljavanju, zato što vidjeli ste da je teren jako nepristupačan, ali u svakom slučaju ni jedan kvadratni metar neće ostati nepošumljen, neće ostati zapušten. Znači, što se tiče državnih šuma, sve će se vratiti svojoj namjeni. Nažalost, to će trajati 5, 6, 7 godina, ali mi ćemo zaista se potruditi da to bude maksimalno fair i korektno odrađeno. Radove je obišao i resorni ministar, uvjerivši se na licu mjesta u razmjere štete. Uz sanaciju ili izgradnju puta u dužini od 8 km koji smo danas obišli i uvjerili se na lokaciji gdje je došlo do ledoloma zimu, gdje smo imali velike štete, da ti radovi idu kako treba, zaista je bilo zadovoljstvo danas obići šumsko gazdinstvo Prijedor i uvjeriti se da zaista svi ti radovi se odvijaju u planiranoj dinamici. Podsjetimo da je u decembru prošle godine obilna kiša koja se ledila na stablima u kombinaciji sa jakim vjetrom oborila ili oštetila ogroman broj stabala, a najviše u području Kumbaruše.